Dobar dan i dobrodošli na novo predavanje. U svijetu razvojne, odnosno dječje psihologije, poznajemo desetke psiholoških eksperimenata kojima se nastoji bolje razumijeti dinamika odnosa majke i djeteta. Međutim, ja vjerujem kako je jedan od njih od posebne važnosti za novu, odnosno intersubjektivnu psihoanalizu kojom se ovdje bavim. To je poznati Still Face Experiment, ili u prijevodu Paradigma neutralnog lica. Kako ja to vidim, to je konačni dokaz povezanosti majke i djeteta, dokaz njihove temeljne intersubjektivnosti. S time u vezi danas pominjem i američkog razvojnog, odnosno dječjeg psihologa Edvarda Tronika, autora tog eksperimenta. U prošlom sam predavanju spomenuo škotskog psihologa Kolvina Trevartena. Trevarten se bavi istraživanjem razvoja takozvanog intersubjektivnog polja majke i djeteta kroz vremenski period od drugog mjeseca života do druge godine. Kao što već znamo, u tom razdoblju dijete prolazi tri razine odnosa s majkom. Razinu takozvane protokonverzacije, lice mu lice. Zatim razinu u kojoj se dijada majka-dijete širi na trijadni odnos majka-svijet-dijete te razinu na kojoj dijete konačno može doživjeti odraz svoje osobnosti u licu majke. Slično tome, Edward Tronik također se bavi istraživanjem dinamike odnosa majke i djeteta. Međutim, njega zanimaju mikrointervali odnosa, intervali kraći od nekoliko minuta, pa čak i manji od jedne sekunde. Tronik je primijetio da majka i dijete mogu u intervalu manjem od minute promijeniti čak tri razine odnosa, to su razina posvemašnje usklađenosti razina nesporazuma i razina popravka Smisa je odrastanja kako to vidi tronik prihvatiti i preživjeti stanje nesporazuma dopustiti trenutnu krizu odnosa majka i dijete kako bi se taj odnos ponovo uskladio ovaj puta na zrelijoj i stabilnijoj osnovi inače ta ideja o posvemašnjem razumijevanju zatim manjku razumijevanja te ponovnom uspostavljanju razumijevanja na zreloj razini. U potpunosti odgovara iskustvu kojeg imaju klijent i njegov analitičar u svakom razgovoru na svakoj psihoanalitičkoj seansi. Kad govorim o eksperimentu neutralnog lica, vjerujem kako je Edward Tronik prvi psiholog koji razumije razorne posljedice roditeljske neutralnosti. 70. godina prošlog stoljeća istraživači razvojne psihologije bili su zaprepašteni rezultatima eksperimenta. No danas, u 21. stoljeću, ne čudimo se više dječoj potrebi za potpunom i nepodjeljenom pažnjom roditelja. Dijete od roditelja traži sve, a sekunda bez odgovora djetetu je čitava vječnost. Kao što kaže Kolvin Trevarten, dijete se rađa sa urođenom potrebom za intersubjektivnosti njegov živčani sustav ne može pravilno funkcionirati bez interakcije sa drugim ljudskim bićem. Metabolizam djeteta suviše je složen da bi se mogao regulirati bez pomoći okoline. Jedino kroz interakciju sa roditeljem dijete može regulirati metaboličke procese te svoje organe povezati u smislenu cijelinu, njegovo tijelo. Bez interakcije sa okolinom metabolizam se prekida, jedinstvo organa se raspada tijelo gubi svoju povezanost, gubi takozvanu koherentnost u prostoru i vremenu. Međutim, ne zaboravimo kako Tronik i Trevarten uvijek ponavljaju isto. Sve što vrijedi za dijete, vrijedi i za odraslu osobu. Svaka je osobnost uvijek dijaloška, od djetinstva do smrti. Tako Edward Tronik govori o takozvanom uzajamnom modelu regulacije afekata. Po njemu ljudsko biće ne posjeduje živčani sustav koji je sposoban regulirati svoj metabolizam bez sudjelovanja druge osobe. S tim u vezi on govori o takozvanoj teoriji uzajamne svijesti. Teorija kaže kako je sustav dvaju ljudskih bića, na primjer majke i djeteta, ili analitičara i klijenta, takozvani samoorganizirajući sustav koji posjeduje vlastitu svjesnost koja se ne može svesti na pojedine dijelove, kako bi taj sustav zadržao svoj integritet, potrebna je neprestana razmjena informacija među njegovim dijelovima. Tronik u suradnji sa poznatom bostonskom grupom za istraživanje procesa promjene kaže kako uzajamni model zajedničke regulacije čine tri razine odnosa. Zajedničko bivanje trenuci sadašnjosti i trenuci susreta. nekoliko riječi o paradigmi neutralnog lica Edward tronik i suradnici još su prije pola stoljeća kroz Still face eksperiment pokušali istražiti posljedice koje ostavlja depresivna majka na svom djetetu u tom se eksperimentu od majke traži da glumi depresiju što znači glumiti depresiju ukratko to znači ne reagirati na dječje potrebe za pažnjom tako je depresivna majka zapravo neutralna majka u eksperimentu ona treba usporiti mimiku lica i pokrete tijela, a govor treba biti jednoličan, bez izražajan. Zanimljivo je kako sve majke koje sudjeluju u eksperimentu točno znaju što se od njih traži. Iskustvo depresije svima je dobro poznato. Eksperiment je pokazao kako na simulaciju depresije, odnosno neutralnosti, dijete reagira istog trena. U početku ono okreće pogled od majke kao da traži pažnju i podršku negdje drugdje. Dijete zatim pokazuje znake uznemirenosti, nastoji nekako izmamiti majčinu reakciju. U tome je dijete često veoma aktivno, čak agresivno. No kada jednom konačno shvati da nikakav pokušaj oživljavanja takve neutralne, odnosno mrtve majke, neće uspjeti, dijete se okreće sebi u pokušaju da prevlada tu neprihvatljivu pukotinu u komunikaciji. Dijete tada nastoji samo upravljati svojim afektivnim stanjima kako bi ublažilo napetost. Na primjer stavlja prst u usta, udara glavom u zid ili se ljulja naprijed natrag sa ciljem da se ponovo osjeti živim i vitalnim. Možemo reći da dijete pokušava samo sebe tješiti. Ako se eksperiment nastavi, dijete će redovito pokazati znakove raspada osobnosti. To su, na primjer, manjak koordinacije organa, koordinacije ruku, nogu, očiju, glasa i sl. Iskustvo cjelovitosti i koherentnosti pomalo nestaje. U tom se trenutku eksperiment prekida, a majka intenzivno nastoji zacijeliti pukotinu, zalječiti povredu. Nema sumnje, kada bi se eksperiment nastavio, psihološka bi povreda postala nepovratnom. Posljedica bi možda bila takozvana mladenačka psihoza ili autizam. Edward Tronik razlikuje tri tipa roditelja, već prema tome u kojoj mjeri ona ili on reagiraju na svoje dijete. To su dobar, loš i zao roditelj. Dobar je roditelj uvijek u potpunosti usklađen sa potrebama djeteta. On istog trena u svakoj prilici razumije dječje potrebe i reagira na njih. No kao što znamo, nije moguće pratiti dijete 24 sata dnevno, razumjeti sve njegove pokrete, grimase i zvukove. Te odmah reagirate. Tronek je primijetio kako se majka i dijete razumiju samo trećinu vremena kojeg provode zajedno, odnosno njihova usklađenost traje samo trećinu dana. Jednostavno nije moguće pravilno i trenutno reagirati na svaku dječju potrebu. Roditelj koji krivo tumači ponašanje svog djeteta ili onaj koji sa svojom reakcijom kasni, makar i nekoliko sekundi, iz perspektive djeteta je loš roditelj. Dijete želi sve i želi odmah. Ono još nije sposobno čekati odgoditi svoju potrebu. Čak i mala pukotina u komunikaciji za djete je najveća katastrofa. No i takozvana loša majka uglavnom može prepoznati vlastite pogrešne i zakašnjele reakcije. Ona tada sa dvostrukom pažnjom i angažmanom nastoji popraviti štetu i sjeliti povredu i time ponovo postaje dobra. Nažalost, ne može svaki roditelj prepoznati i prihvatiti svoju pogrešku. Nije svaka majka sposobna prihvatiti činjenicu da svom djetetu uskraćuje njemu za život potrebnu pažnju. Kao što već znamo, na nedostatak pažnje dijete burno reagira, ono viće, udara, plače. Neka će se majka pod pritiskom tih za nju negativnih afekata još više udaljiti, a možda i kazniti dijete. Ukratko, majka koja napravi neizbježnu empatijsku pogrešku, ali je ne želi popraviti, iz perspektive djeteta jest zla majka. Kao što sam već spomenuo, Edward Tronik razlikuje tri razine odnosa majke i djeteta. To su faza posvemašnje usklađenosti, na engleskom attunement, faza nesporazuma ili mismatch i faza popravka učinjene štete ili reparation. Sve su tri faze jednako značajne za razvoj djeteta i one zajedno grade psihološku strukturu. Faza potpune usklađenosti, koju bi mogli zvati i fazom potpunog transfera, prijenosa ili attachmenta, u djetetu stvara doživlja jedinstva s majkom, Majka i dijete tada su psihički i fizički jedno biće. To je nastavak života u maternici, stanje prije rođenja. Faza nesporazuma, traumatska je spoznaja kako majka i dijete nisu jedno i nisu isti. U toj se fazi pokreću bolni afekti sa kojima dijete ne zna što učiniti. U trećoj fazi, fazi popravka, majka reagira na dječje afekte, dijete tu daje do znanja da su njegovi bolni i negativni afekti prihvatljivi i razumljivi Empatija se ponovo uspostavlja. Kroz tri faze svog odnosa s majkom djete dijete povezuje i ponutruje svoje osjećaje. Oni tako postaju dijelom njegove osobnosti. Djete konačno spoznaje kako ono nije jedno s majkom, već ako njegova majka ima zasebnu, vlastitu perspektivu. Statistike pokazuju kako svaka deseta majka ima problema sa takozvanom postporođajnom ili postpartalnom depresijom. Kako ja to vidim, depresija je stanje bivanja u kojem je osoba odvojena od svijeta ne može prepoznati drugu osobu. Tako i depresivna majka ne može prepoznati potrebe svog djeteta i na njih pravilno reagirati. Ona neizbježno radi pogreške u tumačenju dječjih potreba, no pravi je problem što ne prepoznaje vlastite greške kako bi ih kasnije popravila. Njeno će dijete veoma rano odustati od pokušaja interakcije s majkom, odnosno svoju osobnost neće temeljiti na dijalogu sa svijetom. Dok zdravo dijete od svoje majke očekuje regulaciju napetosti, organizaciju osobnosti, zrcaljenje njegovih afektivnih stanja, odnosno sve ono što zovemo utjehom, Dijete će depresivne majke biti samo sebi utjeha. Drugim riječima, takvo će dijete svoje tjelesne napetosti regulirati samo, sa manje ili više uspjeha. Psihoanalitičar Bruno Bettelheim takvu depresivnu i neutralnu majku naziva majka hladnjak i tvrdi kako taj manjak empatije stvara probleme sa autizmom kod male djece. Slično tome psihoanalitičar Andre Green govori o takozvanom sindromu mrtve majke. Ukratko, dijete svoju depresivnu majku ne može doživjeti živom. Ono je vidi mrtvom. Iz perspektive djeteta, unutra nema nikoga. Hoće li majčina depresija voditi autizam ili u neki drugi poremeće osobnosti ovisi o mnogo drugih faktora. Po kohotu Kohutu dobro je da se takvoj majci diagnosticira njen problem, jer će tada drugi članovi obitelji, rođaci i prijatelji preuzeti brigu oko djeteta i tako ga spasiti od posvemašnjeg raspada. Vezano uz sindrom mrtve majke, česta je pojava kako dijete s tim problemom nastoji na svaki način oživjeti svog roditelja. Tamo fantazija postaje životnim ciljem, pa će možda izabrati profesiju liječnika, socijalnog radnika, terapeuta, nastavnika ili slično. Heinz Kohut spominje okolinu koja je depresivna, odnosno premalo stimulirajuća za pravilan razvoj djeteta. Ali on spominje i okolinu koja je previše stimulirajuća, odnosno prodiruća, intruzivna. Do 20. stoljeća po Kohutu okolina je za djete bila previše stimulirajuća, na engleskom overstimulated. Danas je, nažalost, upravo suprotno, okolina je sada premalo stimulirajuća, odnosno understimulated. Drugim riječima dijete danas većinom samo prepušteno sebi i svom svijetu fantazije. Po Kohutu, sve do polovice 20. stoljeća dijete živi u proširenoj obitelji, usred gomile rođaka i susjeda, nikada nije samo. Danas dijete živi sa roditeljima koji su često zauzeti poslom i obavezama. Ono je ostavljeno pred računalom ili televizorom, nedostaje mu igra i susret s drugim ljudima, Nažalost, i najbolje računalo ne može zamijeniti doživljaj živog bića. Naime, računalo je po svom određenju posve neutralno, nije mu stalo. Po kohutu, intenzivan roditelj kojeg ima previše, često u djetetu stvara neurozu. No s druge strane, roditelj kojeg nema uopće, često u djetetu stvara psihozu. Kako ja to vidim, psihološke obrane koje dijete koristi kako bi nadomjestilo odsutnu, mrtvu majku, znatno su opasnije od svih drugih obrana. Eduard Tronik koristi svoje opažanja kao smjernice za psihoterapiju. Po njemu je psihoanaliza ponavljanje ciklusa uslađivanje nesporazum popravak za pretpostaviti je kako klijent nije do kraja završio taj ciklus odnosno kako mu nedostaje iskustvo da su njegovi negativni afekti prepoznati i prihvaćeni on je s roditeljima vjerojatno započeo fazu početnog usklađivanja takozvani attunement. no kasnije kada je uslijedila faza nesporazuma nije bilo nikoga tko bi njegove burne reakcije i afekte prepoznao kao pozitivne i posve razumljive taj je klijent vjerojatno veoma rano odustao od majčine utjehe odnosno odustao je od pokušaja da svoju osobnost gradi kroz odnos sa svijetom stoga on većinom nastoji samog sebe držati na okupu samog sebe tješiti kako to ipak nije moguće jer oko ne može vidjeti samo sebe možemo očekivati brojne simptome poput depresije tjeskobe ovisnosti i drugih Psihoterapija je potroniku prostor gdje se ciklus, usklađivanje, nesporazum, popravak konačno može odigrati do kraja. Analitičar, baš kao i roditelj, neizbježno ponavlja empatijske pogreške. Greška je ovdje krivo tumačenje, a neki puta i prekasno tumačenje. Analitičar na kraju krajeva posjeduje samo empatiju, a ne telepatiju. Međutim, on može prepoznati i prihvatiti svoje pogreške, što je temeljni uvjet za popravak odnosa. Drugim riječima, on može prepoznati i prihvatiti vlastito ograničenje u području empatije. Dobro je svjestan činjenice kako njegov klijent pati upravo zbog njegovog ograničenja nedovoljne empatije. No ta je spoznaja dovoljna da se nesporazum između klijenta i analitičara popravi. Na kraju, često ćemo čuti izjavu da se nova psihoanaliza temelji na empatiji, što nije posvetočna. Možda je točnije reći kako se temelji na neizbježnim empatijskim pogreškama. Međutim, to što zaista određuje novu psihoanalizu jest popravak empatijskih pogrešaka. Taj ciklus od empatije preko empatijskih pogrešaka sve do popravka empatijskih pogrešaka Kohut naziva transmutirajuća internalizacija ili preobražujuće ponutrenje svaki puta kada se pogreška prepozna i popravi dijada terapeut klijent organizira se na novoj zrelijoj i stabilnijoj razini organizacije lijepi pozdrav i hvala na pažnji